Uz riječ banka mi pomišljamo na gramzivost, na oligarhiju, na društva kapitala koji su nemilosrdni prema dužnicima, koji ih tjeraju iz stanova. Zato što ih politike tjeraju, koje nameću vlasnici, tjeraju ih da zarađuju iznimno visoke profite. Postoji prije svega kodeks korporativnog upravljanja koje su usvojile sve banke koje posluju na ovom prostoru. Radi se o normama koje morate usvojiti, gdje se zapravo na neki način štiti krajnji korisnik vaše usluge, a ta krajnja usluga je kredit. Mi smo vidjeli ovdje da to baš i nije tako. U slučaju švicarskog franka, u brojnim drugim slučajevima gdje banka naprosto mora raditi za interes svog vlasnika, a njegov je interes oplođivanje kapitala u kontinuitetu.